Kad je projekt Buk u pitanju, ne znam da li se više veselim ovoj vijesti ili još nekim drugima i zato minutu dvije vremena ostanite. Mislim da će biti jako zanimljivo za sve vas koji pratite ovaj projekt. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, na pravom ste mjestu, vjerujem da ste već svi subscriberi. Ako niste, pretplatite se. Ako niste član, učlanite se. Svi Jumbo članovi kroz tjedan mogu sudjelovati u našim live streamovima svaku večer za Jumbo članove, tako da ako niste, pridružite nam se na tom putovanju, ali morate znati od prvog do posljednjeg trenutka dok budete na ovom kanalu, morate znati ništa ovdje ne smijete shvatiti kao financijski niti kripto savjet. Ne daj Bože, ja nisam nikakav financijski niti kripto savjetnik, ovdje isključivo kao da pišem neki svoj dnevnik kroz YouTube i govorim ljudima šta kupujem, šta prodajem, šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa, dajem neke svoje svoja razmišljanja o razno raznim temama, projekte o kojima ja ovdje pričam, sve ih posjedujem, investitor sam u sve te projekte, imam ih, tako da ako ste prvi put danas ovdje čuli o nekom projektu na kanalu, velika vjerojatnost je da smo ja i moja zajednica, ljudi koji su to davno kupili već u velikim profitima, tako da nemojte nikad ništa kupovati o čemu mi ovdje pričamo. Ako ste novi, tražite nešto drugo negdje drugdje. Današnja tema je projekt Buk, projekt koji mi pratimo godinu dana ovdje na kanalu, projekt koji smo mi 7 mjeseci istraživali prije prve investicije. 7 mjeseci svaki dan, projekt koji smo u 10. mjesec prošle godine investirali, projekt koji do današnjeg dana nije na niti jednoj centraliziranoj mjenjačnici. Nula centraliziranih mjenjačnica u ovom trenutku, projekt od kojeg očekujemo tek neke velike vijesti u budućnosti. Sad nećemo pričati o tom projektu jer smo već ispričali sve živo što se može ispričati u nekoliko stotina videa. Nije za frekancija, nekoliko stotina videa. Tako da, newsletter. Svaki ozbiljan investitor u ovaj projekt je prijavljen na njihov newsletter, na njihovoj službenoj stranici book.io, vjerojatno ste se i vi prijavili i došao vam je email o kojem se danas priča. Email gdje oni napokon priznaju javno da idu na svoju prvu centraliziranu mjenjačnicu, to je ovaj ovdje dio. Vjerojatno ne vidite, sad je to vama ovoliko, ali vjerojatno ćete pročitati sad vaš mail sandučić, provjeriti i pročitati sve ovo. Puno onih novosti svaki tjedan izbace svim svojim fanovima šta ima novoga, međutim danas bode oči. Potpisali smo službeni ugovor, znači, sa prvom centraliziranom mjenjačnicom koja će listati Buk na njihovu platformu. Više detalja uskoro. Ovo je velika stvar, ovo je veliki trenutak. Znamo da je pitanje dana možda, pitanje trenutka kad će objaviti svoj cijeloj zajednici da su odradili i cross-chain na Ethereum, isto velika vijest. Znači mi pričamo o dvije mega vijesti, pričamo o lansiranju na prvu mjenjačnicu i pričamo o Ethereum, znači cross-chain gdje će se omogućiti i svima na Uniswapu da mogu trpati na ovaj projekt. Činjenica je, preko godinu dana praćenja, činjenica je pre-sale, činjenica je kad je krenulo sve 20.10. mnogi su kupovali, činjenica je, mnogi od vas u ovom trenutku na puta 4, ne samo vi, nego cijela svjetska kripto zajednica kogod je prepoznao ovaj projekt na vrijeme, a činjenica je da mnogi eventi i objave u kripto svijetu nekada budu i sell the news. Ja osobno ću cijelu ovu priču u ovom sad mjesecu koji je ispred nas, ovih nekoliko tjedana, sve što će se događati, tu je i Buk konferencija, ja ću sve to nekako gledati sa rezervom, malo po malo pratiti, zato jer treba ispratiti. Da li će biti bomba, noga u guzicu i da cijena eksplodira? Odlično, svi ćemo biti sretni. A što ako bude sell the news event? Što ako bude objava nekoliko velikih vijesti, da dođe velika likvidnost i da se ispraznu mnogi koji će možda biti zadovoljeni puta 4, puta 5, nemam pojma. Tako da može ići u oba smjera. Uopće se ne bi volio stavljati u ulogu nekoga ko donosi neke projekcije. Nemamo čarobnu kuglu. Večeras u 8 sati se mi svi naravno vidimo, ako ste Jumbo članovi, u našem redovnom live streamu kada ćemo malo i više sve ovo komentirati, a do tada vas mogu samo lijepo pozdraviti i zaželiti vam ugodan ostatak dana. Veliki pozdrav!